Upravo... Ne idu na granične prijelaze, ne? Da, upravo, znači, ideja ovoga i oko toga je također bilo poprilično puno raspravljeno. Ideje uredbe i o dubinskim provjerama, ali i uredbe o postupcima azila je da se i na one osobe koje su zamjećene, koje su detektirane, identificirane ne samo na vanjskoj granici, nego i u dubini teritorija pojedine države članice, primjenjuje sve ono što je predviđeno sa dubinskim provjerima, takozvanim screeningzima, sa postupkom azila i za onih koji se zateknu i koji se nađu na vanjskim granicama Europske unije.